sasvim sigurno najbrže turistički rasti, dati mogućnosti da dođemo do novih vrijednosti u gradu. Ali dopustite mi da kažem još nešto što nismo sve ispucali. Mi smo u pripremi i ovih dana ćemo imati presicu gdje ćemo najaviti, pa nakon, pa ne znam, 50-50 godina, prvi puta da radimo i novi park, dakle novi park u gradu Osijeku, i to na lokaciju iza bivše Bijele Lađe, na površini 5,5 hektara. Ovih dana raspisat ćemo natječaj, društva arhitekata vodi tu cijelu priču i mislim da će to biti nova dodana vrijednost za grad Osijek. Jesmo. Time nastavljamo od naše južne obilaznice, Okomicu na Dravu, spojiti tako da imamo široki bulevar koji ćemo riješiti sa nekoliko kružnih tokova i onda ćemo doista do Drave imati, usudio bi se reći, poluautoput cestu do samog središta grada. Mislim da je to posebice vrijedno za prometovanje u gradu. Što se može planirati sad kad ste financijski konsolidirali milijone? Naravno, naravno. Mi sada ozbiljno možemo govoriti zbog toga što znamo vladati financijama, znamo izvore, znamo odnose. Ali evo, na jednom dobrom primjeru ćemo reći jednu pozitivnu stvar koju nisam ovdje danas istakao, a to je da je u prošloj godini zaposleno negdje od 900 do 1000 novih zaposlenika u gradu Osijeku. To je na proračunu izravni efekt na razini od 10 milijuna kuna. Zamislite da koju 1000 više ljudi zaposlimo, gdje bi bio kraj.